Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želi. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Ova priča govori o tome kako je oblutak išao s djedom u park i upoznao je dječaka koji mu se nije sviđao, ili je bar mislio da mu se ne sviđa. Oblutak je volio ići u park, a katkada bi ondje stjecao nove prijatelje. Dobro, Oblutak, ti si na redu. Napravit ću još jednu. Hej, zdravo, kako se ti zoveš, mladicu? Jako. Pa, Jakove, ovo je Oblutak. Hoćeš li se igrati s Oblutkom? Pa to je izvrsna zamisao. Ako nas trebate, bit ćemo na onoj klupi. Ja radim kulu. Ja hoću raditi kulu. To je moje! Srušio si kulu. Haha. Nisam, ti si! Mogu napraviti novu. Dijete! Sve je uništio. Ali možda je to napravio slučajno. Jakovu je žao, zar ne, Jakove? Pa, popravio sam je. I to prilično dobro. A zašto se vas dvojica ne biste lijepo zajedno igrali, ha? Dobro. Neću se više igrati. Idem na ljuljačku. Ej, čekaj me. Ljuljaj me. Ne, neću. Prvo ti mene. Više igrati s tobom! Oblutku se Jakov nije sviđao, jer je uvijek trebalo biti po njegovu. Oblutak, što je sad? Neće se igrati sa mnom. Zašto ti uvijek moraš biti prvi? Jakove, znaš da ne možeš uvijek u igri biti prvi. Zar si zaboravio? Nisam. Hoćemo se ponovno igrati. Tako su se Jakov i Oblutak naizmjence igrali s kanticom. Zatim su naizmjence ljuljali jedan drugoga na ljuljački. Na kraju su se tako dobro zabavljali, da je djed pomislio kako nikada neće poželjeti ići kući. Dobro, djeco, vrijeme je da idemo. Samo još nekoliko puta, djede, molim te. Jeste li spremni za priču? Jesmo! Da vidimo što je Oblutak danas radio. Današnja priča zove se Oblutak i tata. Papa, mama! Bog zlato, nemojte upasti u kakvu nevolju vas dvojica. Papa! Mama i sestra Ružica odlazile su na cijeli dan. A to je značilo da će Oblutak čitav dan provesti s tatom. To volim, šalicu dobre jake kave. I ja to volim. Sjećaš li se našeg tajnog plana?
Pomagao je tati oko pripreme iznenađenja za mamu. Misliš li da će se mami svidjeti polica? O, da, tata! Oblutak je volio provoditi vrijeme s tatom. Samo njih dvojica. Ovo bi se brzo trebalo osušiti, pa onda... O, ne, ne! O, ne! O, ne! Što je, tata? Pa, ha, kao prvo, prekriven si bojom. I ti si! Da, imaš pravo. A kao drugo, zaboravio sam kupiti plavu boju koja ide na osnovni premaz. Znaš li što ćemo? Sredit ćemo stvar. To ćemo učiniti. To bi bilo to. Spreman? Da. Onda krenimo, sredimo tu stvar. Koja bi se boja sviđala mami? Ova. Uzet ćemo je. Sređujemo li stvar, tata? Itekako. Oblutak i tata odlučili su ručati hot dog. Zdravo, stigle smo. Oblutak, oblutak. Suho je, tata. Što ste to radili, vas dvojica? Sređivali smo stvar, mama. Gledaj. O, polica za knjige. Baš ono što sam željela. Ali čekaj malo. Čini se da imam i novu knjigu. Ja sam je napravio. Hajde, djeco, vrijeme je za još jednu priču o Blutku. Dakle, da vidimo što Blutak radi. O, da! Današnja priča zove se Blutak uzgaja mrkvu. Blutak! Zlato, zašto ne odeš pogledati u dvorište? Netko te čeka tamo. Blutka je zanimalo tko bi to mogao biti. Hej! Što to radiš? Radim povrtnjak za tvoju mamu. Hoćeš li mi pomoći? Hoću! Čekaj, pa ćeš vidjeti. Uzgojit ćemo sve vrste povrća. Povrće baš i nije volio, ali sviđala mu se ideja o povrtnjaku. Daću ti poseban zadatak. Želiš li uzgajati mrkve? Da, može! Ovo su sjemenke za tvoje mrkve. A gdje su mrkve? Trebaš posijati sjemenke i puno ih zalijevati. Onda će izrasti mrkve. Djed je označio četverokut u povrtnjaku u koji je Blutak mogao posijati svoje sjemenke. Onako kako mu je djed pokazao. Jupi! Djede, uopće ne rastu! Nema ni jedne mrkve. O, moraš biti strpljiv, možda će biti potrebno cijelo ljeto da mrkve narastu. Cijelo ljeto! Nacrtao sam mrkvu. Dobro, a ja ću sada zalijepiti štapić od sladoleda na karton. Pomoću tog crteža Blutak neće zaboraviti gdje raste njegova mrkva. Svakoga je dana odlazio do povrtnjaka da vidi kako napreduju njegove mrkve. I nakon nekoliko tjedana... Listovi mrkve. Ne! Moje mrkve! Iš! Iš! Pitao se hoće li njegove mrkve ikada niknuti. To je predugo trajalo. No, nakon nekog vremena...
Zdravo, Oblutak. Upravo sam prošao kraj povrtnjaka i znaš što? Mislim da su tvoje mrkve narasle. Stvarno? Moje mrkve? Želim ih vidjeti. Stižem. Opet listovi. Nema mrkve, samo listovi. Nemoj biti tako siguran. Samo primi listove i vuci. Vidjet ćeš. Dobar tek svima. Sad sam uzgojio mrkve. Pa to je divno. Čestitam, Oblutak. A pogledaj Ružicu. Čini se da joj se jako sviđa tvoja mrkva. Iako Oblutak i dalje nije volio povrće, njegova mrkva bila mu je prilično ukusna. Jeste li spremni za uzbudljivu vožnju? Vrijeme je za priču. Da vidimo što je Oblutak danas radio. O da, današnja priča zove se Oblutak ide u zabavni park. Jesmo li stigli, tata? Tata, jesmo li stigli? Još malo. Jesmo li stigli? Stigli smo. Oblutak je bio veoma uzbuđen jer je prvi puta bio u zabavnom parku. Gledaj! Prvo je izabrao vožnju Nijagarini slapovi. Stani ispred ploče. A zašto? Na vožnju možeš samo ako si dovoljno visok. Jubi! Sviđa ti se? Da, sviđa mi se. Pomalo je i strašno, zar ne? Oblutak i tata složili su se da je vožnja rijekom zabavna i pomalo strašna. Se toliko zabavljao da je zaboravio na strah. Voda nas je poprskala, mama. Ko je za slatko? Ja! Ja hoću! Let! Nisam baš sigurna da je šećerna vuna dobra za vas. Znači, ti ju ne želiš? O? Gledaj, tata! Jako smo visoko! Gledaj! Oblutak se volio voziti na velikom kotaču. Odozgo je mogao vidjeti cijeli zabavni park. Tata, gle! Bio je to najveći plišani medvjed kojeg je Oblutak ikada vidio. Kad bi uspjeli sve kolutove točno baciti, možda bi osvojili medvjeda. Hej! Bila je to vrlo teška igra za Oblutka. Mogu. Nije lako kao što izgleda. Možeš li ti, tata? Daću sve od sebe. Izvrsno! Oblutak se zaista nadao da će tata uspjeti nabaciti treći kolut preko stupića. Jesi li se zabavio, Oblutak? O, da, mama! Što ti se svidjelo? Vožnja rijekom? Veliki kotač. Znam, ono kad je tata bacao kolutove i osvojio medu, zar ne? Da! Ova priča govori kako je Oblutak naučio klizati. Bilo je to jednog zimskog dana, baš kao danas. Oblutak je želio klizati od kada je s mamom i tatom gledao hokejašku utakmicu. Zato je njegov tata napravio klizalište u dvorištu i kupio mu klizaljke. Puca i gol! Gol! Ja želim biti hokejaš! Dobro, ali prvo moramo naučiti klizati. Ja kližem najbrže na svijetu! Gledaj, mama, pao je!
Znači da ću klizati sa svjetskim prvakom. Izvrsno! Vidiš? Uskoro ćeš i ti ovako klizati. Dobro. Prvo moraš naučiti sigurno stajati na ledu. Otkrio da klizanje nije tako lako kao što je mislio. Mama! Ma nije ništa. Mama! Evo, ovo će ti pomoći. Sad si spreman za klizanje. Neću više klizati! Previše mi je teško! Znam da nije lako, ali veoma sam ponosan što pokušavaš. Hoćemo li još jednom? Već je bio umoran od tolikog padanja. No želio je pokušati još jedan put s tatom. Pokušat ću još jednom! Tako treba! Izvrsno ti ide! O ne! Gledaj, tata! Mogu ja to! Ej! Gledaj me! Jesi li dobro, oblutak? Oblutak, ti kližeš. Ti zbilja kližeš. Gledaj, mama, kližem! Tko je za toplu čokoladu? Nakon mnogo padanja, oblutak je napokon sladao klizanje. Osim... Mama, tata! Da, dušo? Sljedeća lekcija bit će ti klizanje natraške. A onda ti moramo nabaviti hokejsku palicu. Hokejsku palicu? Da! Thank you.